Evo nas u Grajanima, općina Visoko, u blizini Ramadanovaca. Na jednom prelijepom platovu, koji se nalazi uzdignut iznad obližnjeg terena, 550 metara nadmorske visine. Iza mene, na ovoj sjevernoj strani, je klisura, nepristupačna. Na istočnoj i zapadnoj se nalaze srednjevjekovne zidine. Njihova dužina je oko 150 metara svaka. I precizno su postavljene u smjeru sjever-jug. A na kraju, na četvrtoj, južnoj strani, imamo jednu malu utvrdu osmatračnicu. Odakle se pruža komandni pogled od 360 stepeni na čitavu dolinu. Ona je imala važnu ulogu u životu ovog naselja koje je zasigurno bilo ovdje, ali bila je dio mreže raspoređene ovdje u središnjoj Bosni, u kojoj su uključene gotovo sve zidine, sve utvrde, a njih je bio veliki broj. Ovo je bilo jezgro srednjevjekovne Bosne, Banovine, kasnije Kraljevine, koje su napadali i opsjedali sa svih strana. Prisustvo ovih zidova, koji su kameni širine jednog metra i sa jedne i sa druge strane, nam govori da su htjeli zaštititi ne samo tu jednu malu osmatračnicu, već čitavo naselje. Šteta je da se na ovom divnom prostoru, koji je vrlo pristupačan i gdje se mogu vršiti istraživanja, ista i ne vrše. Mislim da je ovdje vrelo informacija pokretnog i nepokretnog arheološkog materijala koji bi omogućio našim studentima arheologije, ali i njihovim profesorima iz Sarajeva, Mostara i Banja Luke, da stiču iskustva o srednjem vijeku. Međutim, u srednjem vijeku ljudi su podizali svoja naselja na mjestima još starijih. Onih iz ranog srednjeg vijeka, iz antičkog Rima, iz ilirskog doba, iz neolitskog doba, pa čak i starijih. A Visoko je poznato po tome što ide možda najdublje u prošlost na čitavom europskom kontinentu. U mojoj blizini nekoliko metara dalje je stijena sa jednim ostatkom udubljenja, odnosno rupe, gdje je prema nekim tvrdnjama je stajala alka ili halka. O nekoliko alki se govori ovdje u okolici Visoko. Nažalost, niti jedna nije pronađena, ali ona živi u pričama naših starijih, koji su nekada, prije 40-50 godina, kao pastiri, čuvajući svoja stada, vidjeli te zagonetne alke. Nikada nisu bili na vrhu, niti nekom pristupačnom mjestu, nego kao negdje u središtu tih klisura. Očigledno nisu pravljene ovih dana ili ovih zadnjih nekoliko stoljeća. Već znatno, znatno dublju prošlost, u doba kada je krajem zadnjeg ledenog doba, prije 11.700 godina, sa ogromnim otopljenim masama leda došlo do porasta razine voda. Jadransko more otišlo u visinu 750 metara, ogromni tsunami su donosili u naše bosanske današnje krajeve jako puno vode. I stoga u narodu, u oralnoj tradiciji, žive priče o lađama, mada lađa ovdje nema, o jezerima, koja su davno presušila. Nekada je nivo mora bio viši i to u potpunosti opravdava postojanje ovih alki. Širom BiH, najveća kod Velike Kladuše, imala je promjer od 1,80 m. Za nju se nisu vezale male brodice, već veliki trgovački brodovi. Ostaci nekadašnje, davne, velike civilizacije. Mi danas o tome ne znamo gotovo ništa i nažalost kao da nema ni interesa. Ali zato je tu naša fundacija, Arheološki park, Bosanska piramida Sunca, da vrši istraživanja i daje ohrabrenje zvaničnim institucijama, muzejima, odjeljenjima arheologije da pristupe istraživanju.